Volonteri iz Italije 16. godinu u dječjoj bolnici Gornja Bistra. Inter osvojio bod protiv Rijeke. Vešović vrijeđao Samira Toplaka. Porast noćenja u Zagrebačkoj županiji u odnosu na lani za 43%. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U dječjoj bolnici Bistra uz misu i druženje svečano je otvoren 16. po redu ljetni volonterski kamp. Volonteri iz svih krajeva Hrvatske, ali i Italije, i ove su godine došli u velikom broju. Govorilo se i o izgradnji novog objekta koji bi mališanima trebao omogućiti mnogo bolje životne uvjete. Već 16 godina početak kolovoza pun je događanja za osoblje i štićenike specijalne bolnice u Bistri. Iako volontera ima kroz cijelu godinu, jednom godišnje u suradnji s talijanskom volonterskom udrugom Vrt plavih ruža, u bolnici se okuplja i preko 100 volontera, koji na tjedan dana uveseljavaju i pomažu djeci. Udruga Il Giardino delle Rose Blu, naši vjerni volonteri iz Italije, kao i svake godine dolaze početkom kolovoza. Kamp je postavljen, kao što vidite, sve nam je tu lijepo uređeno i oni su, evo, 9000 volontera je prošlo kroz Hrvatsku, znači i jedna stvar još da puno Hrvata dolazi volontirati. Sad imamo, u kampu će biti negdje otprilike 90 talijanskih volontera i 20 hrvatskih volontera, što je jedna novost. Otvaranje kampa popraćeno je svetom misom i blagoslovom nove volonterske kuće, a ravnatelj bolnice naglašava predanost i požrtvovnost svih volontera. Atmosfera je lijepa, vidjet ćete i sami. Prekrasno je volontirati, dati nekome pomoć onom kojem je najpotrebniji i svako društvo se upravo mjeri s tim koliko pomaže najugroženijima u svom društvu. Volonteri talijanski su pokrenuli tu prekrasnu inicijativu. Talijanska inicijativa potaknula je i hrvatske volontere na akciju, tako da je i njih svake godine sve više. Njihov posao nije nimalo lak, ali svi volonteri slažu se da je emocije vezane za ovakav rad nemoguće opisati riječima. Mislim da je svako volonterstvo nešto što ispunjava čovjeka, sad ovisi kako, ko je, na koji način, ali to je nešto što to je nešto naše i to drugi ne razumiju, možda baš zbog toga još i ljepše, što ne možemo mi opisati tu sreću i tu ljubav koju ovdje osjećamo i to je nešto što se ne može osjetiti nigdje drugdje nego volontiranjem ovdje. Stvarno to najljepše sjećanja, kad dođem i sjetim se šta sam sve napravila ili kad se vratim i vidim klince kako su sretni kad dođemo i kako se deru naše imena i vesele se i ne mogu uopće, to treba iskusiti, ne može se ispričati. Dobre vijesti iz bolnice u Bistri tiču se i nadogradnje bolničkog objekta dodavanjem nove poliklinike i fizikalnog kabineta, te kupnjom zemljišta za izgradnju još jedne potpuno nove bolnice. U zadnju godinu dana je ta poliklinika napravljena i imamo pretragu koja se radi i na kliničkim bolnicama u gradu Zagrebu, tako da i to radimo ovdje kod nas. Znači sva djeca iz Republike Hrvatske sa uputnicama mogu doći kod nas na pregled. S druge strane, imamo i načelni sporazum o izgradnji nove bolnice. Sad smo u pregovorima sa Ministarstvom zdravstva i nadamo se da ćemo naći zajedničko jedno rješenje. Ministarstvo kulture i DUDI je ponudio zemljište koje je tu pored nas, 1,5 km, i nadamo se što prije realizaciju uspješnog projekta za novu bolnicu. Uz prekrasan volonterski rad i druženje te vijesti o nadogradnji, osmjesi na dječjim licima u Bistranskoj će bolnici svi se nadaju postati svakodnevnica. Inter je fantastičnom borbenošću u četvrtom kolu Max TV prve lige uspio stići do boda protiv moćne Rijeke. Gosti su bili opasniji u prvom poluvremenu, ali do vodstva stižu tek u sudačkoj nadoknadi drugog poluvremena. Riječanima se bezobrazno slavlje pogotka obilo o glavu već u sljedećem Interovom napadu, kada je strijelac bijele točke bio Jakov Puljić. Inter u sljedećem kolu igra ove subote protiv Dinama na Maksimiru u 19 sati. Svi smo zajedno sretni, drago mi je što sam to na kraju ja zabio, ali evo, najvažnije je taj bod. Na kraju svi smo se zajedno izborili za njega i trebamo se okrenuti sljedeću utakmicu. U prvom poluvremenu Rijeka bila malo bolja, u drugom se nije vidjela neka velika razlika. Pa nije, prvo poluvrijeme je to bilo sve na njihovu stranu, oni su napadali, mi smo se branili, dobro se branili. Drugo poluvrijeme je to bilo relativno, na kraju krajeva Vix je
možda čak i najrealniji. Nismo još na nivou momčadskom kak bi trebali biti, ni kondicijski, ni taktički. Dižemo se polako, ovaj bod nam je velika nagrada i veliki poticaj. Bićemo sigurno još bolji. Vidite koliko imamo problema oko nespremnih igrača. Malo mi je danas izmjena bilo, ali evo, idemo dalje. Bićemo sve bolji. Ja sam se priključio kasnije klubu i nisam prošao pripreme i to se sigurno seti na terenu, ali dao sam zadnje tom snage i mislim igrali sam protiv jednog europskog protivnika, treba priznati da je to momčad koja evo za dlaku nije u play-offu i treba im dati poštovanje, treba biti realan, to je jedna ozbiljna ekipa. Pa gledajte, ja uvijek svojim igračima velim jednu stvar, nemojte podcjenjivati protivnika. Kakav god bio, da li to županijska linija, nemojte podcjenjivati čovjeka. To je nešto najružnije što se može u životu dogoditi, da podcjeniš nekoga i on je nakon tog gola ružno reagirao prema nama, svojeg gola, ali evo, vratilo mu se, Bog sve vidi i nemojte podcjenjivati nikoga. Bilo je uvreda na kraju. S njegove strane? A to je njegov problem, ne moj. O, dobro, Dinamo ne treba puno pričati, znamo ko je Dinamo, treba biti motiviran, treba isto kao i danas, treba ginuti, treba te malo sreća pomaziti kako oni promaše penal, treba se to dogoditi, jednostavno ta doza sreće mora biti i onda se svašta je moguće. Donosimo policijsko izvješće proteklog vikenda iz kojeg izdvajamo pokušaj prelaska granice dvojice stranih državljana, koji su deportirani uz zabranu ulaska u Republiku Hrvatsku. Bilježi se i velik broj prometnih nesreća, pa stoga upozoravamo građane da u prometu budu oprezniji. Od događaja koji su se dogodili tijekom produženog vikenda na postavnom području policijske postaje Zaprešić, izvolili smo sljedeće. Dogodila se jedna prometna nesreća sa materijalnom štetom u mjestu Poljanica Bistranska u ulici Pešćenka, zatim tri prometne nesreće sa ozlijeđenim osobama i to u gradu Zaprešiću na križanju ulica Kalamirove, Bana Josipa Jelačića i Industrijska, u mjestu Donja Pušća u Kumrovečkoj ulici kod broja 100 i u mjestu Harmica u ulici Ivana Perkovca kod broja 23. Policijski službenici prometne policije izvršili su očevide. Prilikom kontrole vozila i vozača, u mjestu Donja Bistra zatečen je vozač koji je upravljao vozilom pod utjecajem alkohola. Isti je smješten u jedinicu za zadržavanje do otriježnjenja, te protiv njega slijedi optužni prijedlog. Prilikom granične kontrole u vlaku, zatečeni su državljanin Alžira i državljanin Kube u nezakonitom boravku u Republici Hrvatskoj. Nad istima je proveden upravni postupak te im je izdan rješenje o zabrani ulaska i boravka u Republici Hrvatskoj. To bi ukratko bilo sve o događajima tijekom proteklog vikenda. U prvoj polovici 2016. godine Zagrebačka je županija zabilježila porast turističkih noćenja u odnosu na isto razdoblje prošle godine, i to za čak 43%. Zagreb i okolicu tako je posjetilo više od 35.000 stranih turista, te oko 21.000 domaćih. Posjetitelji iz inozemstva većinom su nam dobro znani gosti iz Njemačke, Italije, Bosne i Hercegovine te Srbije. Ali ljepotama zelenog zagrebačkog prstena divili su se i turisti iz dalekih zemalja, poput SAD-a, Kanade, Australije, Japana i Meksika. Bilo je to sve u današnjim vijestima. Ugodan vam ostatak dana i lijep pozdrav!